poznato je da sunčeve zrake utječu na našu kožu. Najveći problem koji sunce može izazvati je hiperpigmentacija. O čemu se točno radi, govorimo u prilogu koji slijedi. Hiperpigmentacija ili ti pigmentacijske mrlje na koži nastaju zbog povećane proizvodnje melanina. To su pigmenti koji se prirodno nalaze u našoj koži i odgovorni su za naš ton kože. Kada se počnu taložiti u većim količinama, nastaju pigmentacijske mrlje. Jedan od najčešćih uzroka nastanka mrlja je pretjerano izlaganje suncu. A to je, kao što znamo, česta praksa ljudi tijekom ljeta kako bi dobili preplanuli ten. Hiperpigmentacije su sve lokalizirane promjene u pigmentaciji kože koje su tamnije od ostatka okolne kože, a rezultat su prekomjernog nakupljanja pigmenta melanina. Nekoliko je tipa hiperpigmentacija, od kojih je najčešći melazma. Melazma može nastati zbog različitih faktora, iako se najčešće javlja zbog utjecaja sunčevih zraka, trudnoće ili uzimanja oralnih kontraceptiva. Kako zapravo možemo si pomoći kod takvih promjena na koži, kako ih spriječiti? Savršen porcelanski ten bez hiperpigmentacija obično susrećemo kod mladih ili bar mladolikih osoba, no moguće je da očuvamo i u zrelim godinama. Važno je samo pronaći tretman ili proizvod koji će nam u tome pomoći. Kao što to često biva kod estetske medicine i dermatologije, najbolje rezultate daje kombinacija preventivnog i korektivnog djelovanja. A to drugim riječima znači profesionalna liječnička pomoć uz kontinuiranu kućnu upotrebu preparati koji pomažu u smanjenju prekomjerne sinteze melanina. Ali i dalje, najbitnije mjere za zaštitu i realnu njegu naše kože tijekom cijele godine i pogotovo tijekom ljetnih mjeseci su nanošenje zaštitnih krema za sunčenje, nošenje zaštitne odjeće i naočala, te izbjegavanje prekomjernog izlaganja suncu, pogotovo između 10 i 5 sati popodne kada je ono najintenzivnije. Koliko su turisti koji dolaze kod nas upoznati sa opasnostima od pretjeranog izlaganja suncu, pitali smo neke od njih. Fortunatamente no, qualche irritazione. Srećom nisam imala reakciju od sunca, tek neku malu iritaciju kože, baš zbog prevelike izloženosti suncu bez zaštite. Ali imam prijateljice koje su možda zbog male nebrige imale problema s hiperpigmentacijom. I am allergic to sun. Alergična sam na sunce, dođu mi crvene mrlje i jako me svrbe, pa i bole. Važno je znati da osobe sa puno madeža i svjetlom puti trebaju češće dolaziti kod dermatologa, posebno nakon ljeta. Madeži mogu biti raspoređeni na cijeloj naši koži, a s nekima se rodimo, dok neki nastaju tijekom života. Mogu varirati u bojama, veličinama i oblicima, no imaju jednu zajedničku stvar. Svaki od njih nosi određeni rizik da se razvije u zločudni karcinom kože, dakle melanom. Zbog svoje lokaliziranosti, karcinom kože je jedan od rijetkih tipova karcinoma koji, ako se otkrije u ranoj fazi, može biti potpuno izlječiv. Upravo iz tog razloga redovni preventivni pregledi madeža su neophodni za otkrivanje zloćudnih bolesti kože.